taj dan smo se tukli i predvečer korita su bila stavljena pod kontrolu. I ono što smo tamo zatekli, to su bile ogromne količine municije, granata, minobacačkih, svih vrsta, kažem. I kad su korita stavljena pod kontrolu, sljedeći dan jagma je pala, odnosno oslobođena je, znači gotovo do Lipika, jer nije to mogao više niko braniti kad su korita bila oslobođena. U nizu drugi dan su, ne znam koji dio prve brigade, jednostavno su se spustili u selo Jagmu, ona koja je dolje na samom spoju između Lipika i... Oslobađanjem sela Korita, kao i ostalim uspjesima na tom prostoru, neprijatelju koji drži u poluokruženju Pakrac i okupiran Lipik, prijetila je opasnost od osijecanja i ostanka u obruču hrvatskih snaga. 6.12. da. Tada se već stvorila jedna objektivna vojnička okolnost u kojoj su mi mogli tada njih osloboditi Lipik za stalno i njih otjerati gore prema Bijelim stijenama. To je već bila organizirana vojska, stvarno mi smo se organizirali u 10. mjesecu, već 11. mjesecu, već je to počelo ličiti na vojsku, već su se počele koristiti karte, već su se počele koristiti kote, znači već smo mi bili uigrani tim, mada niko od nas nije završio tu vojnu neku obuku, osim one vojske bivše. Ja. Bila je artiljerijska priprema, je bila tu iz naših gornje obreži i tih. Ona je radila pa svoje 2 sata, možda i više. To je došla bitnica iz Daruvara, u naše mjesto se smjestila i to su tukli 2-3 dana. Ali je 6. ujutro krenulo, negdje oko 6 sati, 6, pol 7, je krenula akcija udarna. U sam centar Lipika je išla specijalna postrojba MUP-a. Napad je počeo topničkom pripremom iz Prekopakre, Obriježi i ulaskom tenkovske postrojbe iz Prekopakre, to je iz pravca Klise prema Lipiku, groblju Lipik. Paralelno s tim pratile su ih pješačke snage. U samoj akciji Lipika najveću ulogu su odigrali tenkisti. Tenkisti su bili baš u području djelovanja druge satnije. Imali su 5 tenkova i oni kad su krenuli, to je, mislim da su odigrali najznačajniju ulogu. Prva satnija je išla lijevim krilom, odnosno druga satnija lijevim krilom, a prva desnim krilom prema Dobrovcu. I to je negdje išlo vrlo dobro, napredovalo se i negdje oko 2 sata poslije podne je to bilo gotovo. Pa prvi otpor u Lipiku bio dosta žestok, mi smo koristili i tenkove i oklop, međutim tu je bilo stvarno veći jedan otpor. Dok nismo probili, znači taj dio groblja je ulaz sam u Lipik, kad je toplište našte poklopilo Lipik, znači, to je haubice su, bilo je onako žestok napad, oni to nisu nikad doživjeli. Neprijatelj je oštro uzvraćao, kojom prilikom je sa brda oko Lipika raketama, maljutkama i iz helikoptera gađao naša oklopna vozila, kojom prilikom je stradalo 2 samohodna vozila i 1 tank koji su izgorjeli. Gubici su na našoj strani bili oko 20 ljudi, uspjelo se ući u centar Lipika, potisnute su snage. Ušli smo u Lipik, bilo je borbe, međutim bilo je manje otpora nego što smo očekivali. I mogu vam reći da smo ušli smo skoro u prazan Lipik. Nismo mi tamo našli nešto par malo četnika, to pjano koje je bilo. Udarom i sa istoka od Požege, jer je udar išao i odande, 123. brigade iz same Slavonske Požege tada, dolaskom 127. brigade na Virovitičke, koja se probila također došla na sjeverno od Pakraca. Mi smo stvarali uvjete da krajem 12. mjeseca izvršimo napad na kompletne te snage koje su bile na onoj strani. 14.12. oslobađanje Dereze.
Prvi dan, 14. nije prošlo, ali 15. je prošlo i onda je to išlo i prema i Dereza i Grahovljane i sve do Dragovića. 8.12. smo probili komunikaciju Pakrac i Daruvar u predjelu Zvukove. Ta komunikacija je bila zatvorena maltene od samog početka Domovinskog rata. Zvukva Omanovac, jer nama je bila presječena linija Badljevna-Pakrac i onda smo mi razbili punkt u Zvukvi, tako da smo četnike potisnuli preko pruge. Počelo je na Božić. Druga akcija je bila na naš Božić, znači 25.12. je krenula akcija, oslobađanje do Kusonja. Ne znam točno koje sve jedinice, znam da je 3. satnija naše bojne ušla u Kusonje. Mi smo navečer zaposjeli Kusonje, rasporedili se, organizirali, pošto sam bio zapovjednik satnije, organizirali, mislim da su bila 5 punktova uzduž ove ceste Pakrac-Požega. Cilj je bio osloboditi rubna područja grada Pakraca kako bi se moglo u njemu normalno kretati i zauzeti grda iznad i osloboditi, odmaknuti mogućnost pješačkog djelovanja neprijatelja na sam grad. Mislim da to je bila jedna velika akcija u kojoj smo imali namjeru potjerati neprijatelja prema Okučanima. Ali smo ujutro, znači 26. krenuli u Pakračke vinograde i da bi započeli Pakračke vinograde s kojih bi se mogli spustiti na Gavrinicu. Postrojba od 36 ljudi iz 3. satnije je ušla u Pakračke vinograde. Došlo je do bliske borbe gdje smo mi imali jednog poginulog. Iz okolnih sela, Gornja Obrež, Batinjani, koje je već bilo naše Majur, gdje su se oni stacionirali, oni su napravili artiljerijsku pripremu i mi smo išli naprijed. 28. smo ušli u Šeovicu i Gavrinicu i išli smo pred noć smo prošli i selo Japegu i došli do sela Šeovice. Na njihovo uporište koje nismo, jer tu su na Kraguju su trebali Đuro Dečak i Virovitičani, oni su imali kod Brusničkog mosta imali su velike gubitke i tenkisti, tu su oni su u biti nisu uspjeli Kraguj i dogodilo nam se to da iz tog Kraguja koje nismo znali, mi smo mislili da je Đuro Dečak ušao tamo, međutim od tamo su došli njihovi tenkisti. 2 tenka te 33 izvidnička kretala se gotovo kao pješaštvo od kuće do kuće. Ispaljeno je na njih 10-ak granata iz ručnih bacača dok smo ih uspjeli odmaknuti od grada. Mi smo na njega i ručne, kumulativne, i ose, i zolje, međutim bilo je previše ljudi, nisi mogu otići daleko da bi ga, mi su njega pogodili sa zoljem, ja ne znam, Miroslav Kurić je jedno 5-6 zolja, međutim zolja se samo odbije od njega, ništa. Gardista pod prezimenom Golub se bacio ispred tenka i bacio ručnu granatu jer se 3 puta prije toga ga je napucao raketom i raketa se odbila od njega. Tako da su imali problem, ali smo mi taj tenk uspjeli zadržati na tom zavoju dok nisu ove ranjene izvukli. I mi smo na kraju krajeva napustili Gavrinicu, kad su se izvukli, taj tenk je otišao nazad za Kraguj. Uspješnost je bila dobra, vrlo dobra, međutim, mi bi sigurno to izvršili zadaću da nije došlo do Sarajevskog primirja, ali smo to sve skupa morali vratiti na početne položaje i tu je ušla bijelci i plavci međunarodne zajednice. U tijeku je operacija Orkan 2, koja je u svojoj realizaciji pred samo primirje imala velikih logističkih problema s artiljerijskim streljivom koje je bilo pri kraju. Usprkos problemima, neprijateljske snage su proživljavale vrlo teške i opasne trenutke. Prva gardijska brigada i 151. i 117. brigada poduzimaju napadna djelovanja na Donji i Gornji Čaglić.
i na grebenu Novljanskih planina na selo Rajčiće. Selo Rajčići su od Bijelih stijena udaljene 3 km. Isto dobili smo zadaću da ovladamo selom Rajčiće. Tada smo isto tako naša jedna posebna postrojba koja je bio zapovjednik današnji general Ante Gotovina. Isto smo bili ja, Tomo Medved, Damir Tamljenović, Gavran. Obično se ta ekipa već bila na tom ratištu ustalila i u tom trenutku smo mi to izviđali. Dođu jedna baka i djed, još on sad imao pušku papovku. Oni su mislili kako nismo, oznake su bile sakrvene, da nismo njihovi. Još ja kažem, mi smo četnici koji su poslali, moramo se priključiti dole obrani. I ja spremim 2 čovjeka sa njima, ali prije nego što su pošli, kaže bakica, pa znate li da su Beli orlovi kao postavili zasjedu ustašama koje su baš u tim šumama, šume su bile velike. I upravo ta informacija nam se ispasla, tada je, kažem, kad nismo uspjeli ovladati Rajčićima pri povratku, sa njima smo se sukobili, baš nisu ni oni znali za nas, nismo znali za njih, jer da nije bilo te informacije, tada je Ante Gotovina bio lakše ranjen i, kažem, u tom sukobu oni su izvukli deblji kraj, mi smo likvidirali tu njihovu skupinu Belih orlova. Krenuli su dijelovi 1. brigade ili konkretno točnije Klek i Njagov satnija. S moje strane krenuo sam ja s diverzantskim vodom, izvidničkim vodom 117. brigade i dijelovima satnije HOS-a. Napali Donji Čaglić. Klek je imalo grdi okršaj i upal u zasjedu negdje na području Kovačevca Čagličkog. Dočekali su. Ja sam tog dana uspjel izvući svoje snage iz okruženja neposredno prije zatvaranja obruča. Poginul je čovjek koji me je s mjesta ranjavanja odnesel u sanitet. Spomenko Lukačinec. Klek Dragović je imao prilično velike gubitke i ostali u okruženju, čini mi se, do drugog dana ujutro, kad je, zahvaljujući snalažljivosti dijela svojih časnika, uspjeli su se sami izvući iz okruženja. Mora se naglasiti da su ta napadna djelovanja oružanih snaga Hrvatske vojske 1991. godine doprinijela i potpisivanju Sarajevskog sporazuma i daljem tijeku događanja. Slijedom neuspjele reintegracije zapadne Slavonije, niza incidenata na autocesti koja je bila čas otvarana pa zatvarana, izolacije istočne Slavonije, 1. svibnja kreće vojno-redarstvena akcija Bljesak. Kad je u pitanju operacija Bljesak, ne možemo govoriti ni o jednoj postrojbi posebno, nego moramo govoriti o Hrvatskoj vojsci. Jer su sudjelovale postrojbe 1. gardijske brigade, 3. gardijske brigade, 5. brigade, samostalne bojne iz Gradiške, Virovitice i naravno domaće postrojbe brigade i pukovnije koje su bile. Bespilotnim letjelicama veljača, ožujak, trava smo bespilotnim letjelicama koje su uzletale tamo iz okolice Novske i onog dijela mi smo apsolvirali cijeli teren uz pomoć, dakle, uz pomoć obavještajne zajednice smo znali točan raspored njihovih postrojbi, čak maltene imena ljudi koji su bili tamo, tako da Bljesak je bio jedan gospodski posao, ajmo to tako reći, u osnovu, dakle, na 91., 2., 3. i tako dalje. Čim smo dobili informaciju da će se to odvijati na području Zapadne Slavonije, pronašli smo slično područje ovdje u okolici Đakova, Osijeka i uvježbavali smo intenzivno 3 tjedna. Doveo sam svoje vojnike u vrhunsku top formu i u psihofizičkom smislu i u taktičkom smislu. Pa mi smo kao 5. brigada u biti oklopna bojna, izmještena je na vježbalište Gašinci, tenkovski poligon. Tu smo se svakodnevno uvježbavali kao ojačana bojna. Mi smo vršili vježbanje, znači svojim hodom smo išli do Našica. Neko je znao da će doći dan D, kad će se trebati osloboditi Okučani. Mi smo se vozali, vježbali, učili i kad je došao taj dan, dio postrojbe koja je dobila zapovjed, otišla je u Našice. Ja sam iz mise odveden, nisam znao da će biti Bljesak, ali sam znao da osjetio sam. A vani na ulici ljudi pričaju kako će sutra roštiljati. Znači, očito je faktor iznenađenja uspio, a ako sam se iznenadio ja, onda je morao još više neprijatelj. Dakle, mi smo tenkove pripremali za to, tenkove smo stavili na vlak u Načicama, dovezli u Kutinu
i ujutro u 4 sata dovezli u Novsku, a željeznička stanica u Novskoj je kilometar ili 2 od prve crte, gdje je bio neprijatelj. I oni su već prvi dan mogli zatvoriti prostor, ali zbog puštanja civila na most u Bosanskoj Gradiški, oni su se malo zaustavili, ali su napravili zadaću, išli su dijelom autoputa. Čak jedan tank je otišao i prema Jasenovcu isto, da taj prostor smiri, isto tamo su oni pružali malo otpor. Danima prije toga, tjednima prije toga su zapovjednici tenkova, vozači tenkova su proučavali gdje će doći, gdje će se kretati, ko će na koji položaj ići. Oni su sve to obišli osobno. Prema tome, oni su tenkove upalili prvi put kad su krenuli u operaciju. Tako da neprijatelj nije imao pojma da su tamo tenkovi. I naravno tenkovi kad su krenuli po zacrtanim planovima, malo je onih koji će stati pred tenk. Autocesta je bila prostor bez naselja pred sobom. Tenkovske jedinice su se brzo probijale, za razliku od snaga koje su se morale probijati kroz naseljena područja na pravcu Stari Grabovac, Paklenica. Prvom bojnom, jer je prva brigada stala, tako da su iza leđa došli i osvojili zapovjedništvo, znači njihove brigade. I taj dan je, znači, 18 km je pređeno u borbi i do 5 sati je zauzet, znači, obodni kanal i došlo se pred Okučane gdje je bila, znači, i krajnja zadaća taktičke skupine 3. brigade. Idemo sa istoka i sa zapada na okupirano područje gdje je neprijatelj sa vlastnim snagama i da tučemo neprijatelja i da postoji mogućnost, kako se danas kaže, prijateljske vatre. Dakle, da sa svojim vlastnim sredstvima uništimo vlastite snage na drugoj strani. I tu je bila u biti izuzetno kvalitetna razrada same operacije. Moglo se biti nastavljen napad, ali je general Mareković na dostignutoj crti zadržao da se neprijateljske postrojbe mogu izvući tijekom idućeg dana iz Okučana. A kolika je bila brzina cjelokupne operacije, govori podatak da smo negdje oko 7 sati, da je pripadnici 125. ne znam, bila brigada ili pukovnija tada, zarobili načelnika topništva brigade koja je bila nasuprot njih. Kad su ga obavještajci ispitivali, čovjek je priznao, a to je stvarno i bilo tako na terenu, kao načelnik topništva nije ostvario ni jedan jedni topnički hitac nije uspio ispaliti na pripadnika Hrvatske vojske. Manje od 10 sati smo pregazili, doslovno pregazili neprijateljsku obranu, izbili pred Okučane, tu smo stali, mi smo svoju zadaću izvršili. Znači, drugi dan u Bljesku, taktička skupina, odnosno grupa 3. gardijske brigade je ušla sa zapadne strane u Okučane, a druga pješačka bojna 3. brigade sa generalom Kruca je ušla sa istočne strane od Gradiške i spojili se sa ostalim postrojbama Hrvatske vojske i specijalne policije. Nakon manjih zastoja u prvom danu, s istoka je krenuo nezaustavljiv prodor hrvatskih snaga. U 5:00 ujutro smo počeli djelovati po pravcu Okučana, s time da je ta akcija izvedena vrlo korektno i mislim da se poštivala sva ratna prava u tom trenutku. U cijelom tom ratu ja nikad nisam vidio, i dok sam bio u 3. gardijskoj brigadi, aktivnoj gardi, takovu topničku pripremu kako su naši topnici to izveli. Koji postrojbi ja ne znam, ali ono što se kaže, malo je nezgodno izjaviti tako, ali to je bilo milina gledat. Gdje su dobili zadaću da izbiju na autocestu uz Bugičevce, da se kreću prema Staroj Gradišci. Tu ih je zateklo i noć, mislim da je rijeka Strug, da se zvala. Tu su prenoćili, ujutro im se priključio još jedan vod, mislim da je bio natporučnik Čiš, nisam siguran, i gdje su onda ušli u Staru Gradišku, a jedan tank
sa pokojnim Repincom je ušao u Okučane. A najžešće borbe su ipak vođene u Novom Varošu, pa onda u Medarima. Novi Varoš, cesta, to je cesta smrti. Na toj cesti je negdje preko 80 nešto naših poginulo, a njihovim ne zna im se broj. I sa stožerom specijalne policije koji su imali, koji je vodio general Markač, koji su imali zadaću ubacivanja na najneprohodnijem dijelu i presjecanja komunikacije u visini Lipik-Okučani u visini Bijelih stijena. Znači, u Bljesku je specijalna policija Omege bila na glavnom pravcu napada u smjeru Gornje Kričke, Trnakovac u prvoj fazi napada. Desno od nas je bila specijalci Varaždinci, Rode, a lijevo od nas su bile Alfe. Moram reći, bilo je dosta složeno iz razloga što četnici su bili toliko dominantni u odnosu na nas da su bacali bombe prema nama koje su se trljale kao kamenje. Znači, bacali smo se iza drveća, skrivali i tako dalje, sve do trenutka dok nismo uspjeli se popeti gore i uspješno riješili. U tom progonu je bila borba bliska, s obzirom da smo mi pucali po njima, oni po nama, to je po drveću frcalo kore, kako su meci frcali. Normalno, mi ne možemo ići tim istim intenzitetom kojim su oni bježali. Došli smo do kraja te šume. Drugi dio grupe je bio u pripremi gdje naši dečki ne mogu probiti da mi uskačemo. U Bljesku smo imali čišćenje terena gdje je zapovjednik Kolić, specijalna vod Ogulin, ostao bez noge, tu smo ga izvukli neki 10 kilometri. Išao sam prvi ispred dečkih, naletli smo na minsko polje, to smo minsko polje jedno očistili. Ja sam krenuo napred dalje, dečki iza mene i tu sam izviđal i kako sam dugo čučal, kad sam se išao digant, mina mi je bila pod petom gdje smo prešli ta brda i on je naišao na nagaznu minu gdje je ostao bez noge. Tu smo ga neki možda 3-4 sata vukli van iz. U poslijepodnim satima smo se približili prema mjestu Trnakovac, ali je izvršena jedna taktička procjena s obzirom u suradnji sa nadređenima da, s obzirom da je veliki dio civila još uvijek se kretao tom cestom, nismo išli u presjecanje toga dana, nego smo presjecanje te komunikacije izvršili sljedećeg dana u jutarnjim satima. Specijalna policija krenula je i sa istočne strane. Prvi kontakt, znači, sa Srbima je bio u mjestu Širince, odnosno brdo iznad Širinaca. Tu je same borbe su trajale jedno 3-4 sata dok nismo razbili njihovu tu obranu, jer su oni tu uspostavili liniju sa rovovima, sa zemunicama. U popodnevnim satima, negdje oko jedno 4 sata, razbili smo liniju tu obrane i onda nam je bio put otvoren prema mjestu Trnakovcu, gdje je bio naš krajnja zadaća izaći u mjesto Trnakovac i spojiti se sa snagama koje su išle sa zapadne strane. U Bljesku smo imali 3 pravca borbenog djelovanja, znači sve na najveće uporište, a to je Ivanovac, gdje su bili njihovi specijalci. Kao pripadnik zasebne jedinice Jadran sa ostalim pripadnicima nalazimo se na Brezovom polju na Psunju, odakle kretala antiteroristička jedinica Lučko u napadu na Ivanovac, šumski onaj, takozvani 18 km. Najžešće borbe bile su u predilu mjesta Ivanovac, gdje je njihov otpor bio najjači. Tamo smo uz podršku topništva, višecjevnih raketnih bacača, minobacača. Borbe su se vodile cijeli dan i cijelu noć. U napadima nije se mogla napredovati ni prvi dan, ni drugi dan, zato što je pružen žestok otpor što minobacačima, što pješadijskom vatrom. Tek 4.5. jedan dio pripadnika iz jedinice Jadran sa pripadnicima Lučkoga i pripadnicima specijalne policije iz Požege zauzeo se Ivanovac. Gdje smo nakon tih
borbi uspjeli zauzeti to njihovo uporište jako i dalje nastaviti napredovanje prema selima Rogolji, Bubare i dalje prema... Postojimo iznad sela Kraguj. U biti smo gledali njih kako se briju, kako bacaju uniforme, čekali smo zapovjed da se kreće dalje. Tom prilikom je dio njihovih, što se vidjelo, popili smo se na brijeg iznad šume, postrojbe s kojom sam zašao gore, nisu znali za nas, vidjelo se da dio njih, mlađih ljudi, bježi još u šumu, a ostali da kreću prema gradu. Mi smo uspostavili linije, znači, sad samo je bilo pitanje koliko je ta linija čvrsta, gusta, da se naleti, znači ovi koji su bježali, koji se nisu, znači, predavali, su prolazili kroz naše redove. Tako da zadaća moje postrojbe bila više informirati i pratiti situaciju iznad njih gore i javljati u Pakrac šta se događa, dakle da se ipak presvlače, da odbacuju oružje i da će se predati. Tako da i dolaskom gore na Umanovac mi smo završili svoje borbeno djelovanje, a nakon toga je uslijedila akcija Bljesak 1, pretraga terena. Sad kad se vratimo na pitanja iz 1991. Kako je bilo kad smo gotovo goloruki, samo s puškama, tu i tamo koja Zolja, Ambrus, protioklopni bacač, stali pred neprijatelja. I sad imamo ovu situaciju, recimo iz Bljeska ili iz Oluje, kad se kreće sa svim raspoloživim snagama i sredstvima i sa svom potporom koja je bila na Hrvatskoj vojsci na raspolaganju, to je stvarno razlika nebo i zemlje.